NLF čitanje, stvaralačka duhovnost, prepoznavanje jezika cjeline. Svijest jest, sve je drugo pod upitnikom. Svijest itra na razne načine, stvarajući razna iskustva i razne stvarnosti. Valovite stvarnosti izgledaju jedan od drugog odvojeni, ali veza između njih je vrijeme. Ono što prethodi naziva se uzrok, ono što slijedi naziva se posljedica. Ali kako nazvati ono što dolazi istovremeno? Svaki trenutak u sebi nosi obilježja cjeline. Sve što se događa sada povezano je sa svim drugim događajima u sadašnjem trenutku. Tek blagi dodir po licu i malo svježine u vrućem danu, ljetni povjetarac. Ništa nije slučajno. Sve što se događa oko nas i unutar nas zapravo je jedinstveno kretanje cjeline. Još nije vrijeme za odlazak, ali jedan mali list odlučio je napustiti sigurnost grane iz koje je iznikao. Osjećam te, tamo vani, negdje u dubinama svemira i ovdje unutra u dubinama svoje svijesti. Znam da si ovdje i da mi šapćeš tiho, sasvim tiho, tako da te ponekad ne mogu čuti. Govoriš mi tajnim jezikom, jezikom koji samo ti poznaješ. Želim naučiti taj jezik, želim te razumjeti kad mi pokazuješ put. Otvorit ću oči i pratiti tvoje znakove, pažljivo ću slušati svaku pjesmu koja dolazi iz tvojih usana. Znam da sam se mnogo puta okrenuo od tebe i hodao svojim putem, zanemarujući toplinu i ljepotu tvoga svijeta. Tamo gore, u krošnji visokog drveta, grane su se uznemirile, vjetar se polako spušta s planine.
Želim te gledati u oči. Želim čuti i razumjeti tvoje riječi. Pokaži mi. Vodi me. Tlo je prekriveno slovima lišća. Iz godine u godinu taj je meki tepih sve deblji i deblji. Ovaj svemir pripada cjelini. To je svemir svijesti koji je duboko intiman. Stvarnost i tijelo cjeline. Kad se nešto događa u jednom dijelu njenoga tijela, o tome znaju svi drugi dijelovi. Svaki pokret svemira osjeća se posvuda. Pred očima cjeline ništa se ne može sakriti. Sve oko mene, zajedno sa mnom, u stalnom je međupovezanom kretanju. Kad titra zrno pjeska, tresu se svi ljudi i sve zvijezde udaljenih galaksija. Kad u meni nastane pitanje, odgovor već spremno čeka na tvojim usnama. Vjetar fijuće preko krovova, diže prašinu s ceste i grize oči nezaštićenih promatrača. Ne postoji pitanje bez odgovora. Postoje samo ljudi koji odgovor ne čuju. Otpalo lišće na stazama u parku ne smeta, samo podsjeća na promjenu godišnjih doba. Ne želim biti slijep za tvoje tragove. Pokaži mi kako da ih slijedim. Poduči me tvojim tajnim predznacima i njihovu značenju. Pošalji mi ljude koji nose poruke i otvori moje srce tako da ih mogu razumjeti. Čini moje tijelo osjetljivim na tvoje misli, neka ono postane instrument tvojega prisustva. Neka moj dah bude usklađen s tvojim osjećajima i neka mi točno prenese tvoje raspoloženje.
preli svoju čaroli u moj svijet, neka ni jedan događaj ne bude prazan, već ispunjen smislom. Tresak vrata. Vjetar je ušao kroz prozor koji je netko zaboravio zatvoriti prije oluje. Učini da čujem tvoj smijeh i tvoj plač. Učini da vidim tvoje misli u svijetu oko sebe. Na struji zraka jedan se suhi list uzdigao visoko preko krovova kuće. Kad naučim tvoj jezik, reći ću ti sve o sebi, iako ti to već sigurno znaš. Pitam se, kako priča o životu izgleda cjelini? Što cjelina zapravo želi? Kako se kreće? Kamo želi stići? Svaki tvoj dio neraskidivo je vezan sa svakim drugim dijelom, a opet je slobodan krenuti svojim putem. U toj međuigri postoji namjera, a postoji i način da se ta namjera ispuni. Odavno sam odlučio plesati u ritmu tvojih želja, ali tvoji su plesni koraci neobični. Učim ih pomalo, iz dana u dan, pazeći da ne previdim tanahne nijanse tvojih osjećaja i misli. Konopci se zatežu, jarboli škripe, konačno dolazi ljetni majstral. Okreni svoje lice prema meni. Pokaži se jasno, još jasnije. Želim te u potpunosti razumjeti. I zeleni listovi ponekad otpadnu s grane. Ovog ljeta bilo je premalo kiše. Svijest jest. Sve je drugo pod upitnikom. Svijest je isprepletena cjelina različitih pojava i stvari, životinja i drveća, ljudi i zvijezda. U svijesti nastaju pitanja i svijest rađa odgovore. Život je ono što se događa u vremenu između. Pratim znakove, tražim podudarnosti, pozoran sam na sve poruke koje dolaze do mene. I svoje sam snove podredio razgovoru. Cjelina ulazi u njih svake noći. A najavi otvorenih očiju,
Hodam po tragovima ostavljenim baš za mene. Bijeli oblaci kao da su zapeli za vrh planine, hladni vjetar sa sjevera sjurio se prema moru. Hodam s povjerenjem. Znam da me vodi cjelina. Smeđi, žuti i zlatni listovi hrasta lete zrakom kao da su iznenada dobili krila.